to na 20 smanjio, to je ipak na 15. Nakon toga ću ići Apply Layer i probat ću još jedno Filter, Render, Lighting Effects. Još jednom ne valja. Ok, ja ću malo praviti na onom pa ću se vratiti. Ok, znači vratio se natrag. Sad sam jednostavno zadovoljan sa ovim što sam dobio. Išao sam Filter, Render, Lighting Effects i izabrao Talk Like Omni Spotlight i jednostavno prilagodio tako da paše uz ostatak. Ok, sljedeće što moramo napraviti, znači to je uglavnom ta 3 layera se bazira na tome da se napravi ta svjetlost. Sljedeće što sam napravio je Gradient Map, da jednostavno pojačam boje na samom sigu. Najčešće se koriste boje iz Signature, to jest ja sam koristio boje iz Signature u ovom trenutku. Pa uzmete Eyedropper tool. Jednostavno odaberete dvije boje, jednu tamniju i jednu svjetliju. Nakon toga stisnite Gradient Map i ona vam je kao automatska. U ovom slučaju su mi inverzne boje, pa ću staviti Reverse. Stisnite OK. I jednostavno naći koja najviše blending opcija paše. Meni Soft Light. Mrvicu ću smanjiti opacity na 70%. Ok, sljedeće što je Levels. Levels layer je zapravo, može biti za boje isto kao i Curves layer, da se same automatski naprave. Ovdje ću stisnuti jednostavno Auto, stisnuti OK. Kao što vidite sami razliku. Nakon toga ide Curves layer i sada možete se igrati sa tim sjenama i sa samim efektima. Jednostavno, ako vam je prejako, smanjite boje. U ovom slučaju ću jednostavno dobiti kontrast između te sjene i svjetla. Ok, ovo su neke sitnice koje sam radio koje zapravo nisu toliko bitne. Dok ovi tu na primjer brushevi dosta pridonose samom signature. Ok, znači izabrat ćemo jednu boju, svjetliju neku, koju imate u signature. Možemo smanjiti na 100. I jednostavno, ne mora biti boja iz signature, jednostavno da paše uz boje koje već imate. Probat ćemo sa ovom. Jednostavno, samo stisnite jedan put negdje na gdje vam paše i stisnite na screen, stavite blending opciju na screen i smanjite opacity, ajmo reći na 75. Ja ću dodati par točaka bijele boje, pa ćemo vidjeti kako će to zapravo ispast. Neće baš ispast, ali dobro. Vrijedi probati, ali nikad ne znam, možda bude dobro izgledalo. Na njima blending opcije baš ne djeluju kao što vidite, pa možete probati sa malo smanjiti opacity
na tim layerima, ako koriste bijelu boju. Ok, znači ovdje sam još koristio neke braševe oblaka. To neću u ovom slučaju koristiti, jer čini mi se da mi baš i ne treba tu, jel? Ok, znači sad ide najteži dio, to je tekst i gdje ga pozicionirati. Tekst uglavnom imam isti način stavljanja teksta, to su, znači radim ga pomoću blending opcija, drop shadow i gradient map. Znači drop shadow stavim ovisi o tekstu, znači normal 85%, distance znači 1 piksel i size 1 piksel. Gradient overlay smanjim na 57, čak i manje, te mijenjam blending opcije da vidim što će najbolje pasat kako bi dobio neki 3D look. Ok, i to je to. To je uglavnom gotov signature, nadam se da vam je pomogao.